Našim sugrađanima ne trebaju vrtići, škole, igrališta, rasvjeta, nogostupi, ne. Njima je nužna potreba da njihov načelnik vozi auto od 200 konja jer ipak treba doći s jednog kraja sela na drugi. Sramota bi bila da se vozi u autu koji ima manje konja nego što ima njegova općina stanovnika. Hvala vam poštovani potpredsjedniče Sabora, poštovani državni tajniče, poštovane kolegice i kolege. Izmjene zakona o kojima smo danas raspravljali su predstavljene kao reforma lokalne samouprave koja bi hrvatskim građanima trebala uštedjeti 100 milijuna kuna godišnje. No ubrzo su izašle analize koje govore da ta brojka nije ni blizu. U tim analizama govori se o uštedi od 30-ak milijuna kuna, što je pohvalno. I to je brojka kojom se ne trebate sramiti. Ali je pitanje hoće li se uopće uštedjeti ovakvim reformama. Hrvatski suverenisti podržavaju svaku ušteđenu kunu poreznih obveznika od strane države i državnih institucija. U vremenima kada nam je neizvjesna ekonomska i gospodarska sudbina moramo biti odgovorni prema našim sugrađanima u potrošnji njihovog novca, pogotovo u vremenima recesije u kojima se nalazimo. Ako još k tome pogledamo katastrofalno stanje privatnog poduzetništva i gospodarstva onda je jasno da uštede moramo tražiti po svim razinama državnih službi. No te uštede moraju biti transparentne i jasne, što ovom reformom one svakako nisu. Ako je plan da svi oni koji su bili zamjenici načelnika, gradonačelnika ili župana budu premješteni na neku drugu poziciju unutar lokalne samouprave kao što su mjesta pročelnika ili savjetnika, onda će planirana ušteda ove reforme ovisiti isključivo o dobroj volji lokalnih moćnika odnosno njihovoj snalažljivosti, domišljatosti i kreativnosti. Onda ovakva predložena reforma neće imati baš nikakav učinak. Ako pogledamo ove izmjene i dopune koje su predstavljene danas, možemo vidjeti da će gradonačelnici i župani moći imenovati svoje savjetnike bez ikakvih ograničenja naknada, što će omogućiti lokalnim šerifima kupnju savjetnika odnosno političkih protivnika koji će im biti na usluzi, a sve će to platiti s novcima poreznih obveznika. Takvim primjerima smo bili svjedoci. Sjetimo se vukovarskog gradonačelnika Sabe ili političke trgovine u Sisku između dvije svjetonazorski nespojive političke opcije. Ovo je reforma koja će takvima i takvi, koji će takvi dočekati otvorenih ruku. Nakon ove reforme njima će samo nebo biti granica. Do sada smo bili svjedoci kupovanja tona i tona kulena, pršuta, parfema, ženskih torbica, bundi, vina, poklona i tko zna čega još. Kupovali su se i općinski auti s vrijednosti od 450.000 kuna s minimalno 200 konja, kojeg po nekima svaki načelnik bi trebao imati u svom voznom parku općine. Jer našim sugrađanima ne trebaju vrtići, škole, igrališta, rasvjeta, nogostupi, ne. Njima je nužna potreba da njihov načelnik vozi auto od 200 konja jer ipak treba doći s jednog kraja sela na drugi. Sramota bi bila da se vozi u autu koji ima manje konja nego što ima njegova općina stanovnika. Smatramo da su ovakve reforme još jedan u nizu dokaza manjka volje i hrabrosti vladajućih da se jednom i zauvijek riješe problemi lokalne samouprave. Počevši od najvećeg problema, a to je prevelik broj općina koje ne mogu samostalno funkcionirati i koje su sami sebi svrha, same sebi i velikim strankama koje na taj način zbrinjavaju svoju vojsku poslušnika. I upravo na tom tragu je još jedna ključna mana ove reforme, a to je smanjivanje broja vijećnika po vijećima i skupštinama lokalne samouprave, što se opravdava uštedama, a zapravo ide isključivo u političku korist velikih stranaka. Broj potrebnih glasova za ulazak u neko od predstavničkih tijela će biti povećan i time će velike stranke profitirati jer će se riješiti jednog dijela svoje opozicije. Ove izmjene zakona omogućit će lokalnim moćnicima određenih općina i gradova apsolutnu moć u svojim vijećima i skupštinama, te će se poremetiti demokratski procesi u lokalnim sredinama. Nakon odmaka vremena bit će sasvim jasno da će ove izmjene zakona hrvatsku politiku približiti korak bliže prema dvostranačkom sistemu.